12. znanstveni piknik u nizu, neprekidno svake godine. Udruga Profesor Baltazar je glavni organizator. Broj uključenih raste iz godine u godinu. Ove smo godine 5. puta u Hrvatskom Zagorju, 3. puta ovdje u Perivoju dvorca Oršić. Imamo preko 150 edukacijskih pozicija, imamo 450 edukatora. Edukatori nisu samo znanstvenici, popularizatori znanosti, više od polovice edukatora jesu sama školska djeca koje sa svojim profesorima tumače znanost svojim kolegama na zabavan način i to je velika vrijednost piknika. Danas je prvi dan, petak, to je dan kada organizirano dolaze škole sa učiteljima. Danas očekujemo da će proći, odnosno najavljeno je preko 4000 djece. Mislimo da smo sad već preko 3 do podneva. Sutra je obiteljski dan za građanstvo, naravno i za djecu, tako da smo ovdje 2 dana. Petak i subotu, poslužilo nas je lijepo vrijeme. I to je to. Dobrodošli svi. Ja sam prvi put na ovoj mini manifestaciji, pa sam iznenađen. Koliko djece ima? Ovo je stvarno sjajna stvar, jer stvarno ovo je vrlo dobro posjećena manifestacija, inicijativa i drago mi je što smo i mi tu prisutni i što sudjelujemo u ovom pikniku. Popularizacija znanosti vrlo je važna. Svjetski gospodarski forum u Davosu je izračunao da zemlje članice EU-a malo zaostaju što se tiče ovih studenata, absolventa u STEM područjima. I znači tu treba raditi na tome. I to radimo i mi u Austriji, ima i sličnih i manifestacija, ima i institucija koje to rade, koje recimo i dječji muzej u Beču, koje baš radi na tome da popularizira znanosti. I to, na tome trebamo raditi, jer to je naša budućnost. Naravno, drago nam je što tu sudjeluje danas mlada austrijska kemičarka, istraživačica Lea Ibele. Ona vrlo priznata i mislim to je super stvar da imamo i nekog tu iz Austrije koje ovoj djeci isto malo približi kemiju. Mislim, nisam očekivao da ću doći u Zagorje i da prije da stignem vidim nekoliko decenija autobusa, tako da stvarno da taj događaj i taj skup privuče toliko pažnje, to je stvarno me iznenadilo. Ali mislim da je to dobro, mislim da živimo u jednom svijetu koji treba znanost, bez znanosti, bez tehnike nema razvoja. I mislim da to svima nama treba, u Hrvatskoj i u Sloveniji. Mislim da je to jedina perspektiva koju imamo, da potičemo mlade, da razvijaju neku radost prema znanosti i da to kroz život onda ugrađuju polako u neke proizvode, usluge i tako. Jer samo na taj način možemo dignuti neku blagostanje, što mislim da je nama svima zajednički cilj. Tako da mogu samo čestitati svima organizatorima, posebno udrugi Baltazar, koja već dugi niz godina organizira ovaki skup. Tako da i stvarno se veselim, jer tu je samo veselje i mislim da je to najbolji znak da stvarno i znanost, iako je teška ponekad, može biti zabavna i da to i djeca vole. Tako da sam na tome vrlo zadovoljen. Pa ja mislim da Zagorje je naslonjeno na grad Zagreb i to je nekako prirodna suradnja. Drago mi je da nisu sve stvari uvijek nužno u Zagrebu. Ali ta dobra suradnja, ta blizina omogućava da se mi ovdje nalazimo, da djeca dolaze iz svih krajeva Republike Hrvatske. Suradnja postoji na formalnoj razini, nastavit će se i kroz iduće godine. Baviti se znanošću znači u nekom momentu najvjerojatnije doći u Zagrebu, pisati neki fakultet. Zagreb kao metropola države prima ljude, obrazuje i nekako pokušava koliko može ljude zadržati, koji ne, ljudi odlaze van. Baviti se znanošću danas nije lako, to moram reći osobno kao znanstvenik. To nije posao kojem ćeš zaraditi puno novaca, niti je posao koji ćeš imati neki veliki društveni status. Međutim, daje neopisivo zadovoljstvo. Daje zadovoljstvo jer dolaziš do nekih spoznaja, kreiraš neko znanje i to znanje možeš dijeliti drugima. Ja ne mogu zamisliti zanimljiviji posao od takvog posla, tako da bi poticao generacije da se bavi tim zanimanjem.
pitanjem, da ne gledaju samo koliko tu materijalno mogu biti osigurani, nego da rade to zapravo za dobrobit zajednice, za dobrobit ovog društva. Vidjeli smo ovdje neku cijev, neke plamene, o čemu se radi? Radi se o Rubinsove cijevi i zvuku. Znači mi pustimo plin u tu cijev i tu vidite rupice. I mi kada pustimo zvuk, udari u jedan balon, uđe kroz cijev i di je veći pritisak, tu vatra ide više, di je niži pritisak, tu vatra ide niže. I to ide u krug, znači lupi u ovo i vrati se nazad i tako u krug. Stavila sam balon u ovo zvonce u kojem smo isisali van zrak i čestice zraka koje se nalaze unutar balona, balon se napuhnuo. Nakon što smo isisali zrak van, balon se opet vratio u prvobitno stanje. Zato što mala količina zraka koja se još nalazi u balonu, pod utjecajem vakuma, balon počinje rasti. Sad smo vidjeli tu neku bocu koju ste nešto uljeli, iz nje je pokuljao dim. Što se zapravo dogodilo? Znači, u boci je bil vodikov peroksid i nutra smo stavili manganov oksid. To je katalizator, znači on ubrzava reakciju i taj dim koji je izašao van je zapravo bil čisti kisik. Je li to ono zapravo kad znamo vidjeti na koncertima da vele da je to taj dim neki? Nisam siguran. Na današnjem znanstvenom pikniku vidimo tu imate jednog robota, pa nam malo opišite od što zapravo taj robot jest. Ovo je iza nas, kao što možete vidjeti, robot NAO koji koristimo u Bjelovarskom robotičkom centru. On se može programirati, većinom djeca ga programiraju tako da rade različite jednostavne pokrete. Već smo imali priliku prikazati im pokrete, dakle da izvodi neku borilačku vještinu, da pleše, da svira saksofon, može glumiti različite životinje poput slona, miša ili na primjer igrati nogomet čak. I postoji dakle i RoboCup na kojem igraju dakle i nogomet. On može i pričati, trenutno samo priča na engleskom, ali i djeca već danas poznaju engleski pa im je jako zanimljivo. Evo jedna ekskluziva. Prije sat vremena dobili smo građevinsku dozvolu za znanstveno edukacijski zabavni centar u Stubičkom Golubovcu. Vi znate da smo zbog potresa morali se koncentrirati na konstruktivnu obnovu, ali u međuvremenu smo se javljali i na neke druge natječaje gdje smo mogli povući europska sredstva i morali smo na neki način nekoliko puta mijenjati sam projekat. Sada je to konačno iza nas, mi imamo građevinsku dozvolu, za 15 dana će biti pravomoćna i mi ćemo se 22. javiti na natječaj Ministarstva kulture za cjelovitu obnovu. S obzirom da smo u ITU mehanizmu Grada Zagreba, odnosno aglomeracije Grada Zagreba, proglasili ZES kao strateški projekat samog ITU mehanizma i osigurali 7 milijuna eura za taj sam projekat, sada ja mogu ovdje reći sa velikom sigurnošću da ćemo zapravo imati kontinuitet radova i da krećemo sa cjelovitom obnovom i izgradnjom još dodatnog objekta koji je bio konjušnica prije kao pomoćni objekat, a cjeloviti dio tog kulturnog dobra, i da se nadam da ćemo 25. godine otvoriti vrata Znanstveno-edukacijskog zabavnog centra, a onda ćemo vjerojatno i prebaciti znanstveni piknik na lokaciju dvorca Stubički Golubovec. Ali možda ne sve, jer je ovdje toliko krasan prostor, toliko su se djeca, mentori, profesori, instituti srednje škole, osnovne škole, veleučilišta, svi koji dolaze na naš znanstveni piknik, toliko su se vezali za ovo mjesto da čak postoji mogućnost da ga radimo na dvije lokacije, ali to će biti slatke brige kad dođemo do toga.